Pozdrav ekipa, bliže nam se europske obveze hrvatskih klubova. Znamo da nam koeficijent trenutno nije baš najbolji, no možda je došla sezona da se to ispravi. Odlučio sam pogledati par slučajeva koji su mogući i vidjeti koliko bodova bi tad dobili i koji bi bili na koeficijentu. A o tome ćemo naravno danas u videu, ali prije nego krenemo lupite like i pretplatite se na kanal ako su vam ovakve teme zanimljive. Ajmo do tih europskih utakmica probati doći do 5000 pretplatnika. Hvala i Hrvoju na članstvu, ajmo vi sad vidjeti do kojih sam ja zaključaka došao. Dakle, ima tu dosta tablica u ovom Excelu u kojem sam radio, no ajmo krenuti nekako od početka. Krenut ćemo od tablice koeficijenata koje su vrijedili prošle sezone, odnosno one u kojoj ova sezona još nije uračunata, a ona je uzeta sa službene UEFA-ine stranice. Na toj tablici Hrvatska je 19. No ono što odmah možemo vidjeti je da su razlike dosta male, odnosno od Grčke pa do Cipra, odnosno na nas je razlika plus minus 1000 bodova, tako da realno lagano možemo i dosta skočiti, ali lagano možemo i pasti. U ovoj tablici svi podaci uzeti su od UEFA, a prosjek je izračunat na bazi od zadnjih 5 godina. Taj prosjek ću koristiti za simulaciju ove sezone svih država osim Hrvatske. Što to zapravo znači? To znači da će za ovu sezonu svim ligama uračunati da će oni osvojiti prosjek bodova iz zadnjih 5 sezona, dok ću Hrvatsku staviti bez bodova iz ove sezone pa ćemo onda vidjeti koliko Hrvatskoj fali do nekih određenih mjesta. No prije nego se prebacimo na to, ajmo vidjeti ovu sezonu 17-18 koja se briše. Hrvatska je u njoj u odnosu na zadnjih 5 godina bila ispod prosječna, tako da mi niti nećemo izgubiti puno bodova, na primjer Turska i Cipar će jako puno izgubiti. Recimo Norvežani koji su izvan DAS će izgubiti dosta malo. Belgijanci gube praktički zanemariv broj bodova, dok Švicarci, pogotovo Ukrajinci, ali i Rusi, o kojima ćemo malo kasnije, gube dosta puno. Ajmo sad novo s prosjecima. Dakle, kad svim ligama dobijemo prosjek bodova u zadnjih 5 sezona, Hrvatska je smještena na 17. mjestu. U odnosu na ovu pravu tablicu prešišali smo Dance, te su Rusi također ispod nas, zato jer oni ove sezone nemaju klubova u Europi, pa sam njima dao naravno i 0 bodova. Dakle, kad bi se sve odigralo onako strogo matematički po prosjecima, Hrvatska bi ovu sezonu završila na 17. mjestu. No, ajmo mi Hrvatskoj oduzeti tih 5430 bodova koliko nam iznosi prosjek u zadnjih 5 sezona. I dakle, tablica sad izgleda ovako, mi smo 22. i tu sam još malo se igrao s bojama jer sam složio dva praga. Prvi prag je 15. mjesto koje ligi donosi 5 klubova u Europi. Da bi prošli taj prvi prag trebalo bi nam nekih 6675 bodova, što je u odnosu na prethodne sezone ipak više. Što se tiče ovog drugog praga, odnosno 11 najboljih, oni su označeni jer svi iz prvih 11 imaju osiguran plasman jednog kluba u Ligu prvaka. Na 11. mjestu trenutno je Srbija i da njih stignemo trenutno bi nam trebalo 11650 bodova. I sad prije nego krenem na kalkulacije ko bi sad trebao gdje doći da mi dobijemo taj broj bodova, ajmo malo objasniti kako funkcionira koeficijent. Dakle, na UEFA-inoj stranici jasno piše način bodovanja, staknut ću samo nama one bitne bodove. Dakle, 2 boda za sve pobjede u grupnim fazama svih natjecanja, 1 bod za sve remije u grupnim fazama svih natjecanja, bod za sve pobjede u kvalifikacijama i play-offu svih natjecanja, pola boda za remije u kvalifikacijama i play-offu svih natjecanja, samo za Ligu prvaka 4 boda bonusa za ulazak u grupnu fazu i 4 boda bonusa za ulazak u knockout fazu, Europa Ligi 4 boda bonusa za prvo mjesto i 2 boda bonusa za drugo mjesto, u konferencijskoj ligi 2 boda bonusa za prvo mjesto i bod bonusa za drugo mjesto. Također u Ligi prvaka i Europa Ligi se po bod dobiva za prolazak svake prepreke u knockout fazi, dok u konferencijskoj ligi to vrijedi tek od polufinala. Ono što je bitno je da se ovi bodovi dijele sa brojem klubova koji igra u Europi, odnosno u Hrvatskoj konkretno sa brojem 4. Kad sam spomenuo da bi nam za onaj prvi prag, odnosno za 15. mjesto trebao plasman koji nismo imali zadnjih 5 godina, to zapravo i nije u potpunosti točno. O čemu se radi? U sezoni 20 na 21. naš ukupni koeficijent dijelio se s 5 jer je i Lokomotiva upala u Ligu prvaka, to je ta sezona. Kad smo imali pola lige u Europi, a da se taj broj dijelio s 4, mi bi imali 7375 bodova, dakle skoro i 1000 bodova više nego što nam tu treba. Tekuća sezona već je krenula pa je SofaScore uračunao neke podatke u koeficijent, tako da možete u ovoj tablici vidjeti ko je osvojio koliko bodova ove sezone. To su u pravilu ili 0 bodova ili su to zanemarive brojke, a i svi koji su važni Hrvatskoj koji su uz Hrvatsku nisu baš se naosvajali ali bodova, odnosno nisu još ni igrali, tako da ću filozofiju nad ovom tablicom prepustiti vama i preskočiti. Sad smo došli do one možda i najteže stvari, a to je igranje sa slučajevima. Dakle, u Europi imamo 4 kluba, toga za 3 kluba znamo da ako će negdje igrati da će to biti konferencijska liga, dok Dinamo može i u Ligu prvaka i u Europa ligu i u konferencijsku ligu, s tim da bi opciju konferencijske lige nekako odmah u startu isključio, jer smatram da je dosta nerealno da Dinamo ipak ispadne do konferencijske lige, te ću gledati samo Ligu prvaka i Europa ligu. Također, bodovi konferencijskoj ligi dosta su slični onima Europskoj ligi, tako da to je u pravilu to. Za početak ćemo gledati kao da su svi klubovi prošli te kvalifikacije te su se plasirali u skupine. Dinamo, Osijek i Rijeka kvalifikacije kreću od drugog pretkola te u kvalifikacijama imaju 6 utakmica, odnosno 3 dvomeća. Hajduk s druge strane kreće od trećeg pretkola te ima samo 4 utakmice, odnosno 2 dvomeća.
Ajmo sad odrediti neki minimum i maksimum koliko svaki od klubova može u tim skupinama. Tu onako nisam baš previše išao u ekstreme. Htio sam ostati što više prizemljen i što više realan. Ne znači da se neće desiti, ali za ovaj izračun stvarno ne bih htio previše skakati jer će nam onda i rezultati biti drugačiji. Prije svega mislim da je u kvalifikacijama stvar jasna i da tu uopće ne bi trebalo biti nekih nedoumica. Dakle, Dinamo ako želi Ligu prvaka mora proći sva tri protivnika. To znači da moraju upisati minimalno 3 pobjede, te bi onda oni porazi iz drugih utakmica trebali biti manji od ovih pobjeda. Tako da pod minimum za Dinamo kvalifikacijama pišemo 3 pobjede, to onda u bodovima naravno iznosi i 3 boda. Ulaskom u Ligu prvaka Dinamo osvaja još 4 boda bonusa, a u skupini za minimum ipak neću staviti 0 bodova. Dinamo ima jako dobar klubski koeficijent te bi vrlo lako moguće mogao završiti u trećem potu za ždrijep, što znači da vrlo lako moguće ne bi bio najslabiji u skupini. Tako da sam kao minimum stavio jednu pobjedu ili 2 remija jer vam u bodovima dođe na isto, jer to iznosi 2 boda. Naravno pričamo o bodovima za koeficijent. Što se Dinamo ovog maksimuma tiče, opet je vrlo jednostavno u kvalifikacijama, dakle svih 6 utakmica pobjede. Opet dobe 4 boda bonusa za skupinu u kojoj sam maksimum stavio 2 pobjede, odnosno 4 boda za koeficijent. Te neki maksimum po meni to treće mjesto i plasman u Europa ligu, u kojem sam kao maksimum stavio da će izdržati još jedno kolo. Kažem, moguće da i Dinamo dođe do, ne znam, četvrtfinala, polufinala Europa lige. O tome ćemo malo detaljnije u jednom drugom videu prije samih utakmica, odnosno prije početka samih kvalifikacija. Danas ćemo ostati onako više realni, više prizemniji. Sad idemo u slučaj Dinama van Lige prvaka, dakle minimum mu je 2 pobjede u kvalifikacijama. Jednostavnog razloga jer jednu utakmicu izgubi, onda ide u kvalifikacije za Europa ligu i tu 2 utakmice mora pobijediti minimalno. Te tu osvaja 2 boda za koeficijent. Opet mislim da Dinamo mora proći skupinu Europa lige, tako da sam kao minimum stavio drugo mjesto u skupini. To donosi opet 2 boda kao bonus. Te u skupini Europa lige očekujem nekako minimalno 7 bodova, dakle 2 pobjede i remi. Odnosno ako gledate ove bodove od koeficijenta, to bi bilo 5 bodova. A što se nokauta tiče, tu ćemo staviti ispadanje odmah, zato jer gledamo naravno minimum. To se maksimuma tiče, naravno u kvalifikacijama 5 pobjeda. Zašto 5 pobjeda? Zato jer jednu moraju izgubiti da bi ih se bacilo u Europa ligu. Prvo mjesto u skupini koje donosi dodatna 4 boda. Kao maksimum sam stavio 4 pobjede i remi, dakle 13 bodova u skupini, odnosno u koeficijentu bi to iznosilo 9 bodova. Te sam još stavio i prolaz prve nokaut utakmice. Kod Osijeka i Rijeke stvari identične, kreću od istog pretkola, tako da je minimum iznosi isto kao i Dinamo za Ligu prvaka 3 pobjede u kvalifikacijama. A što se skupine tiče, s obzirom da konferencijska liga nije preteška, kao minimum sam stavio pobjedu i remi u skupini. Što se maksimuma tiče, opet mislim da je tu jasno, za kvalifikacije 6 pobjeda u kvalifikacijama, a za skupinu sam stavio 2 pobjede i remi. I Osijek, Rijeka i Hajduk sam tu ipak ograničio da i ako prođu konferencijsku ligu da neće ići dalje od skupine. Što se Hajduka tiče, opet vrlo slično, samo što on ima manje utakmica, tako da mu je minimum u kvalifikacijama 2 pobjede. Skupinu sam stavio isto kao i za Rijeku i Osijek, dakle pobjeda plus remi, dok je maksimum 4 pobjede u kvalifikacijama i 2 pobjede u skupini plus remi. I kad tu svu priču sad pretvorimo u tablicu s bodovima koeficijenta, to nam izgleda ovako. I još kad sve zbrojimo, dakle Dinamo u Ligi prvaka minimalno može osvojiti 9 bodova, maksimalno 20. Dinamo u Europa ligi može osvojiti 10 bodova minimalno, dok maksimalno može osvojiti 24 boda. Osijek i Rijeka mogu minimalno osvojiti 6, a maksimalno 11 bodova, dok Hajduk može osvojiti minimalno 5 i maksimalno 9 bodova. Sad kad znamo raspon za svaki od klubova, možemo gledati kombinacije u kojima neki od tih klubova ne prođe u konferencijsku ligu, u kojima samo neki klub prođe i tako dalje. Što se tiče onih pragova, to su bodovi koji su podijeljeni s 4, tako da ćemo mi to pomnožiti s 4 da ne moramo ove bodove dijeliti s 4. Tako da bi nam za prvi prag trebalo 26,7 bodova, dok bi nam za drugi prag trebalo 46,6 bodova. Vidjet ćemo koje kombinacije su nam povoljne za koji prag, te ćemo onda zaključiti što nam treba za 15. odnosno 11. mjesto. Dakle, opet ćemo krenuti sa ekstremnim slučajem, odnosno da će svi ući u europska natjecanja. Te nam je tu raspon bodova od minimuma koji iznosi 26 bodova do maksimuma koji iznosi 55 bodova. Kao drugi slučaj stavio sam da Rijeka ili Osijek nisu u skupine, odnosno da se samo jedan od ta dva kluba ne kvalificira, no kažem, isto je za njih, tako da sve jedno je o kome se radi. I prema očekivanjima raspon bodova sad bi trebao biti između 20 i 49. Kad samo Hajduka nema u skupinama, onda je raspon bodova između 21 i 49. U slučaju kad ni Osijek ni Rijeka nisu u skupini, raspon bodova je između 14 i 43. Kad neko od dvojica Osijek ili Rijeka i Hajduk nisu u skupini, raspon bodova je između 15 i 43. A u zadnjem i najgorem slučaju kad je samo Dinamo u skupini, raspon bodova je između 9 i 37. Vrlo vjerojatno vam se sad maksimum čini onako nekako bustani, što djelomično jeste točno, jer i kad ne uđu u skupine, Hajduk, Osijek i Rijeka mogu ostvariti maksimalno
normalan broj pobjeda minus 1. Odnosno Rijeka i Osijek mogu 5 utakmica pobijediti, pa onu ključnu izgubiti. Dok Hajduk može pobijediti 3 utakmice, ali ono zadnju opet izgubiti i ne ući dalje. No to nije realno, isto kako vrlo vjerojatno nije realno i da će sve utakmice izgubiti, odnosno da će naši klubovi odmah u prvom pretkolu kojeg će igrati ispasti. To prije svega vrijedi za Osijek koji jednostavno mora pobijediti Kazahstance. Rijeka ima nešto teži ždrijeba, ali isto mislim da bi trebali proći Šveđane, a za Hajduk živi bili pa vidjeli. Uglavnom zbog te velike razlike između minimuma i maksimuma uzeo sam prosjek, tako da iz toga možemo nešto iščitati. Dakle, prosjek kad su svi u skupinama je 40,5, kad su bez Rijeke ili Osijeka je 34,5, kad je bez Hajduka je 35, kad je bez Rijeke i Osijeka je 28,5, kad je bez Osijeka ili Rijeke plus Hajduka je 29 i kad je samo Dinamo u skupini je 23. Označio sam i ovih prvih 5 prosjeka zelenom bojom, što znači da bi tada bili u među top 15. Rekli smo za taj prvi prag treba nam 26,7 bodova, a ovi svi prosjeci su veći od toga. Dakle, ono što se da zaključiti je da bi vrlo vjerojatno sa 2 kluba u Europi osigurali top 15 i 5 klubova u Europi u sezoni 24. na 25. To nam je bio prvi bitan zaključak, ajmo još malo vidjeti minimume i maksimume. Jedini minimum koji nam štima je kad svi uđu u Europu. Tad smo vrlo blizu tih 15, dakle možemo praktički računati kao da je to povoljan rezultat za prvi prag. Što se maksimuma tiče, naravno oni su svi jako visoko i sa svim maksimuma bili bi daleko iznad 15. mjesta, a za prva 3 maksimuma gdje imamo 3 ili 4 predstavnika u Europi svakako bi prešli 11. mjesto. Mislim da je prelazak prvog praga itekako realan. Ukoliko bi imali 2 kluba u Europi, mislim da bi stvarno mogli doći do top 15, jer Dinamo jednostavno treba još neki klub koji bi mogao uz Dinamo vući taj hrvatski koeficijent. Do kraja bi se još htio vratiti na ovu tablicu gdje sam uzimao prosjeke za sve lige, htio bi naglasiti par stvari. Prvo, Ukrajina koja vrlo vjerojatno zbog ekonomske situacije neće baš biti prosječna, nego bi trebala biti ispod prosječna, te bi se i njima tu nekim solidnim rezultatom zapravo mogli dosta približiti. Također u sezoni koji se briše trenutno, to je 17. na 18. u Ukrajini ima 8000 bodova, to je najviše što je imala u zadnjih 5 godina, te je realno da će oni pasti. A i na trenutnoj tablici nismo toliko daleko od njih koliko smo prije bili, s tim da oni već imaju neke bodove od ove sezone. Uz to oni imaju 5 klubova u Europi, pa im se i koeficijent dijeli s 5, pa im i to baš vjerojatno nije previše olakotna okolnost. Što se ostalih oko nas tiče, također 5 klubova imaju Danci, Turci, Ciprani. To isto mislim da im neće pomoći jer nisu briljantni. Ovi njihovi najbolji klubovi mogu sakupiti neke bodove, ali onda i dio bodova gube na to dijeljenje s 5. Tako da to je to, zaključili smo da ako imamo 2 predstavnika u Europi da smo praktički sigurno u top 15. Naravno uz to da očekujem prolaz skupine Europske lige od Dinama ili pak ok plasman u Ligi prvaka. 11. mjesto je po meni jako teško uhvatljivo. Tu nam definitivno trebaju 3 kluba u Europi. Oni čak ni ne moraju svi proći skupine. Dovoljno da ovaj u konferencijskoj ligi na kupe pobjeru 2 i remi, ali i da Dinamo odradi dobar posao u Europa ligi. Uglavnom, moje predviđanje za ovu sezonu što se tiče koeficijenta je da ćemo završiti negdje na 13. mjestu, dakle između 15. i 11. Prošla sezona je stvarno bila loša, pogotovo ako pogledamo sve oko nas. Svi oni su dobili određeni boost od konferencijske lige, jedino smo mi onako ostali isti. Zapravo nama konferencijska liga ništa nije ni pomogla jer su svi naši klubovi koji su tamo trebali igrati ispali. Nadam se da se svidio ovaj video, ako je ostavite like i pretplatite se na kanal, mi se vidimo neki drugi put, jer od tada pozdrav. Say it in a song just to say it, man. I'm